Ja to nisam čuo i ne znam, ali ako je to točno, kolega Grmoja je dao jednu dosta preciznu definiciju onoga što su činili i kako su završili. Ali to je na njihovu savjest. Pitao se ovog moderata, posebice na desnici, pa i u oporbi zapravo zastupnik Hrvoju Zekanoviću, što je jedan istupio, optužio političare da su krivi što se ljudi ne cijepe, posebno s desnice. Igra bi ovo isto za HDZ kako se odmah čuo iz Mosta i ideologa? Ne, to je klasična jedna, klasičan spin. Čim netko kaže stav koji se dijelu zastupnika u oporbi ne dopada, onda ga optuže da on igra za HDZ. Kolega Zekanović, to sam jučer govorio u intervju koji sam davao za jednu TV kuću, on se po meni postavio vrlo razborito. Dakle, nije on odstupio od svojih onih temeljnih načela i oštro je govorio o vladajućoj koaliciji, ali je ovdje vjerojatno progovorio i po svojoj savjesti. Dakle, kao svjedok brojnih slučajeva bolesti umiranja, pa i koliko znam osobno je imao dosta teški oblik bolesti, neki kolege iz njegova kluba isto tako su dosta teško bili bolesni, svima želim naravno da se oporave, reagirao je onako kako je smatrao da je ispravno, po vlastitoj savjesti. Optužio je one koje vjerojatno puno bolje poznaje nego vi i ja, jer s njima provodi dane, za manipuliranje bolešću, za manipuliranje smrću i pokušavanje da se iz toga izvuku određeni politički bodovi. I mislim da je on reagirao zrelo kao čovjek i da su ga primarno ne vodili politički razlozi, nego ljudski razlozi. To je moj dojam, ali to nema nikakve veze sa njegovom suradnjom s HDZ-om i o tome uopće nitko nije razgovarao i svi smo ostali iznenađeni jer je zaista otišao izvan onoga što se od njega očekivalo.